Svijet u kojem živimo prepun je životnih oblika koji su opremljeni nevjerojatno savršenim sustavima. Mnoštvo fascinantnih bića, od ptica do biljaka, od riba do kukaca, koji nemaju inteligenciju ili a nekada čak ni mozak, iznenađuje nas svojim inteligentnim i savršenim ponašanjem. Ljudi su zadivljeni mnogim oblicima takvog ponašanja. Svojom mudrošću i znanjem čovjek ne može stvoriti nešto slično, već samo pokušava oponašati. Velik je Jahve i svake hvale dostojan, nedokučiva je veličina njegova. Naraštaj ukazuje djela tvoja i silu tvoju navješta. Osobito složeni sustav zaštite, reprodukcije i načina lova što se mogu zapaziti u životu kukaca, koji su jedan od mnoštva tipova životinja, ukazuju na to da su svi ti sustavi dovedeni u postojanje stvaralačkim činom svemoćnog tvorca. Predivan dizajn koji postoji kod kukaca jedan je od dokaza u prilog tvorcu i njegovom savršenom stvaranju. Svaki čovjek koji razmišlja čiste savjesti i bez predrasuda može uočiti tu činjenicu. Veliki broj različitih kukaca zaista je neshvatljiv. Na svakog čovjeka na planetu Zemlje dođe oko 200 milijuna kukaca, što odgovara broju od 10 milijuna kukaca po četvornom kilometru. Postoje 30 milijuna vrsta kukaca, od kojih mnogima još nisu dani ni nazivi. Buba bombarder. Buba bombarder je kukac koji je dugo proučavan. Taj kukac raspolaže savršenim kemijskim oružjem u svom tijelu dugačkom oko 2 cm. Kada je ugrožen od nekog drugog kukca, u njegovom tijelu stvara se vrela i nadražujuća otopina. Iz otvora na stražnjem dijelu tijela taj kukac izbacuje tu kemijsku supstancu prema neprijatelju. Tjerajući dalje od sebe svoje neprijatelje uz pomoć tog obrambenog mehanizma, buba bombarder nije čak ni svjestan kakav je čudan posao obavila. To kemijsko oružje rezultat je osobito složenog lanca reakcija koje se odvijaju u tijelu tog kukca. Specijalizirane strukture, zvane komore za izlučivanje, stvaraju vrlo koncentriranu mješavinu dvaju kemikalija, vodikova peroksida i vodikova kinolina. Mješavina dospijeva u komoru za skladištenje koja se zove mjehur za skupljanje. Mjehur za skupljanje povezan je s drugim organom koji se zove eksplozivna komora. Kada osjeti da je ugrožen, ovaj kukac skuplja mišiće koji okružuju komoru za skupljanje i komora se naglo stisne. Istodobno se otvara kanal koji razdvaja komoru za skupljanje od eksplozivne komore. Tako kemijska otopina ulazi u eksplozivnu komoru. Odmah nakon toga kanal eksplozivne komore se zatvara. Kada se kemijska otopina pomješa s enzimima koji ubrzavaju proces, a luče ih žljezde iz kože spojene s eksplozivnom komorom, počinje lančana reakcija. Te reakcije oslobađaju veliku količinu topline, a temperatura otopine dosiže točku vrenja. Mišići koji okružuju kanal, a nalaze se s vanjske strane bubina tijela, dopuštaju pari da se u mlazu usmjeri prema izvoru opasnosti. Ova buba može jako opeći svoga neprijatelja izbacivanjem te osobito vrele otopine koja se nalazi pod tlakom. To kemijsko oružje je toliko učinkovito da može otjerati neprijatelja, a da ne dođe do ozljeđivanja kukca domaćina, jer je dio njegovog tijela u kojem se proizvodi ta kemikalija zaštićen materijalom koji je otporan na toplinu. Taj fenomenalni sustav koji je zapanjio mnoge znanstvenike morao je biti stvoren samo odjednom i u potpunosti, baš kao i milijuni drugih sličnih sustava u prirodi. Kada bi nedostajao samo jedan dio, sustav ne bi funkcionirao i buba bi nestala s lica zemlje. Svaki dio obrambenog mehanizma ove bube pod kontrolom je savršenog uma. Buba bombarder i milijarde drugih bića primjeri su savršenog i besprekornog stvaralačkog dijela svemoćnog tvorca. Kao što je zapisano u Bibliji, govore o blistavoj slavi tvoga veličanstva i čudesa tvoja objavljuju, kazuju strahovitu silu dijela tvojih, veličinu tvoju pripovjedaju.
Na Zemlji postoje različito oblikovani sustavi velikog savršenstva u organizmima milijuna kukaca, čija imena čak i ne znamo. Velika raznolikost i savršeni životni sustav koji postoji kod svih bića, od najmanjih do najvećih, najbolje pokazuje neograničenu moć našeg Tvorca. Jedan od tih čudesno dizajniranih kukaca jest i ova buba. Iako je manja od bubamare, ona ima velike noge u odnosu na svoju veličinu. Obrambeni mehanizam tog kukca ovisi o toj osobini njegovih nogu i njegove ljušture. Kada je ugrožen od neprijatelja, isteže svoje antene iz stopala, te zauzima položaj kao da je posrijedi neki drugi organizam. Unutrašnjost ljušture prilagođena je tako da može prihvatiti antene i noge kada su skupljene. Budući da su oblikovane za danu strukturu, buba se ne može prevrnuti. Ovaj mrav namjerava okrenuti bubu naopako i dosegnuti do mekanog tkiva ispod ljušture, da bi tako svladao bubu. Ipak, mrav ne može prevrnuti bubu zbog njezinog obrambenog sustava. Unatoč tome što je veći od nje, mrav odustaje od svog pokušaja za manje od minute nakon velike borbe. Kada je savršeni dizajn ove bube promatran pod mikroskopom, uočeno je da njezina stopala sadrže 60.000 dlačica. Kada se promatra pod elektronskim mikroskopom, moguće je uočiti da su njezine dlačice podijeljene na dva dijela. Izgledaju kao rašlje, a imaju i mekan spužvasti sloj na svojim vrhovima. Opširnija istraživanja pokazuju da ova buba ostavlja za sobom tragove po tlu u obliku više tisuća kapljica ulja. Proizvode ga žljezde iz korijena dlačica. Ono curi u šupljine i odatle nastavlja do vrhova dlačica i tako podmazuje spužvasto tkivo. Buba ne može biti prevrnuta od svojega neprijatelja zbog toga što dlačice prijanjaju za tlo kao ljepilo. Očigledna je velika savršenost u njezinoj građi, od oblika njezine ljušture do građe dlačica, od uljnih žlijezda do šupljina u kojima se ulje skladišti. Savršenstvo i struktura njezine građe dokazuju da je nemoguće da je takav sustav slučajno nastao, kako neki tvrde. Takve savršene mehanizme nemoguće je slučajno sastaviti zajedno. Nitko imalo obaviješten neće prihvatiti gledište da je slučajno mogla stvoriti tako savršen dizajn. Postojanje takvih savršenih sustava predočava očitovanje savršene mudrosti onoga tko ih je stvorio. Bog, vladar svih svjetova, tvorac je svih stvari i sva bića pokazuju znake njegovog savršenog stvaranja. Božje stvaranje opisano je u Bibliji. Neka te slave, Jahve, sva djela tvoja i tvoj sveti nek te blagoslivlju. Neka kazuju slavu tvojega kraljevstva, neka u sili tvojoj govore da objave ljudskoj djeci silu tvoju i slavu divnoga kraljevstva tvoga. Krijesnica. Krijesnica je opremljena zadivljujućim sustavom. Taj kukac ima svojemu tijelu organ koji proizvodi fluorescentnu svjetlost koja je vrlo važna u sustavu očuvanja njezine vrste, zato što se mužjaci i ženke međusobno prepoznaju uočavanjem toga svjetla. Krijesničin fluorescentni organ sastavljen je od 3 slojeva, baš kao i automobilski far. Stanice koje proizvode svjetlost nalaze se u donjem sloju. Njihova funkcija očituje se u proizvodnji svjetleće supstancije. Ta svjetleća supstancija stupa u reakciju s kisikom, a reakciju kontrolira jedan enzim. Fluorescentno svjetlo, rezultat te kemijske reakcije, stvoreno je na sličan način kao u tvornici. Najprije se prenosi do susjednog ispupčenog sloja, a onda do gornjeg prozirnog sloja na kojemu se prikazuje kao svjetlost.
Osobita kvaliteta toga svjetla je 98% stupanj iskoristivosti. Zadivilo je to znanstvenike koji su proučavali krijesnice. Rasvjetne žarulje mogu pretvoriti samo 5% postojeće energije u svjetlost, a ostalih 95% gubi se u obliku topline. Upravo zbog tih 95% topline koja se oslobađa, ne možemo dodirnuti žarulju dok svijetli. Unatoč činjenici da krijesnica proizvodi gotovo 20 puta više svjetla nego žarulja, kod nje ne dolazi do povećanja temperature, tako da je njezina svjetlost hladna. Čovjek može proizvesti hladnu svjetlost jedino u laboratoriju uz pomoć niza kemijskih reakcija. Bilo bi neozbiljno tvrditi da je taj složeni sustav osvjetljavanja bio najprije oblikovan, a onda sam od sebe ubačen u tijelo ovog malog kukca. Ali još je neprihvatljivija tvrdnja da je taj sustav nastao kao rezultat slučajnosti u prirodi. Savršenstvo koje se pojavljuje u krijesničinu organizmu ukazuje da je ono proizvod savršenog uma i besprijekornog znanja. Bog je stvorio sva bića s različitim i savršenim odlikama i preko njih nam pokazuje svoju beskrajnu silu. U jednom biblijskom tekstu ljudi su pozvani da razmisle o toj činjenici. Idi k mravu, ljenčino, promatraj njegove pute i budi mudar. On nema vođa, nadzornika ni nadstojnika. Ljeti se u sebi brine za hranu i prikuplja jelo u doba žetve. Muholovka. Osim mnoštva grabežljivih životinja, postoji i velik broj biljaka koje se bave lovom, primjenjujući u toj aktivnosti nevjerojatne metode. Jedna od takvih biljaka je muholovka, koja hvata i jede kukce što slijeću na nju. Ona privlači kukce koristeći se predivnom crvenom bojom svojih listova koji na prvi pogled izgledaju potpuno bezazleno. Muha je opčinjena neodoljivim mirisom koji dopire iz žlijezda raspoređenih oko listova, pa bez mnogo oklijevanja slijeće na ovu biljku. I dok se kreće prema svojoj hrani, muha dodiruje naizgled bezopasne dlačice na površini biljke. Kada osjeti da ju je muha dodirnula, biljka iznenada zatvara svoje listove. Uhvaćena između listova, muha se sve više i jače otima i tako pridonosi da se listovi još čvršće spoje zbog dodirivanja dlačica. Biljka onda počinje izlučivati tekućinu koja otapa muhino tijelo. Ubrzo se žrtvino tijelo pretvara u želatoznu supstanciju koju biljka proguta i probavi. Brzina kojom zatvara listove veća je od najbržeg sklapanja ruku koje čovjek može izvesti. Iako je čovjeku prilično teško uhvatiti muhu dok sjedi ispod nekog drveta, muholovka to može vrlo lako izvesti. Kako onda ova biljka koja nema ni mišiće ni kosti može izvesti tako nagli pokret? Muholovka raspolaže osobito složenim električnim sustavom. Mehanički učinak, prouzročen muhinim kretanjem, prenosi se na receptore koji se nalaze ispod dlačica biljke. Električni signali, razaslani pomoću tih receptora, stižu do motornih stanica koje će prouzročiti nagle pokrete listova. I konačno, aktiviran je mehanizam koji hvata muhu. Ubrzo nakon što prime električni signal, savršeno oblikovane motorne stanice mijenjaju koncentraciju vode. Stanice unutar klopke oslobađaju vodu iz svog tijela i skupljaju se. Taj je proces sličan ispuhavanju balona. Stanice s vanjske strane klopke preuzimaju višak vode i uvećavaju se. Proces se odvija tako hitro da je brzina kojom biljka zatvara svoje listove zaista nevjerojatna. U međuvremenu se u klopci aktiviraju probavne žlijezde. Stimulirane žlijezde počinju lučiti otopinu koja polako otapa muhu. Iako je toliko jaka da može otopiti i bjelančevine, ta kemikalija ne oštećuje muholovkine listove. Nakon toga biljka konzumira želatozni ostatak svoje žrtve koja je pretvorena u obrok tekućine bogate bjelančevinama.
Mehanizam koji izaziva zatvaranje listova djeluje na kraju probavljanja u suprotnom smjeru i otvara ih. Da bi se aktivirala klopka, dlačice se moraju dodirnuti 2 puta uzastopce. Djelujući kao dvostruki akcijski mehanizam, muholovka se nikada ne zatvara bez svrhe. Primjerice, klopka se neće aktivirati ako kišne kapi padnu na nju. Najvažnije je zapaziti da ovaj vješti lovac nema mozak ili sličnu strukturu, pa tako ni sposobnosti razmišljanja. Sigurno je da je ova biljka nesvjesna savršenstva svojih osobina koje omogućuju da lovi. Sve to ukazuje na sustav nevjerojatne preciznosti, znanja i dizajna koji je prisutan u svakom njegovom obliku. Bez sumnje, porijeklo takvog dizajna ne može se objasniti slučajnostima ili prirodnim fenomenima. Očigledno je da je svemogućni tvorac koji upravlja čitavom prirodom obdario muholovku takvom osobinom. To je primjer vrhunskog stvaranja tvorca. U biblijskom tekstu to je ovako rečeno: silna su djela Jahvina, nek razmišljaju o njima svi koji ih ljube. Sjajno je veličanstveno djelo njegovo i pravda njegova ostaje do vijeka.